dokumentarni film Goli otok u trajanju 52 minute. Ja potpisujem režiju, scenarij i kameru, dok je montažu napravila Višnja Skorin, a glazbu i tonsku obradu Stanko Juzbašić. Zbog čega vas se interesirao baš Goli otok? Pa to je duga priča, mislim, i onako, nije tako jednostavno reći. Prvo, družio sam se sa Alfredom Palom poslovno, koji je tamo proveo 3,5 godine u 2 navrata i koji je o tome vrlo otvoreno pričao, i ta njegova iskrena i otvorena priča me je zainteresirala da napravimo film, jer je to bilo toliko jako i snažno iskazanje cijele te muke i patnje s koju on tako vjerno prenosio. Znači, ja sam postavio negdje strukturu grčke tragedije, da imamo žrtvu, krvnika i kor. Znači, imamo iskaze jedne i druge strane, a dokumenti, ta treća strana koju sam uspio pronaći, dosije od Alfreda Pala policijski nisam uspio pronaći, ali sam pronašao od njegovog kolege i prijatelja Milovana Zeca, koji je prošao isto tako tu sudbinu, ali on nažalost nije bio među živima, pa nismo mogli sa njim napraviti razgovor, ali smo iskoristili njegov dosije i njegove dokumente, njegovu patnju, da ju ukomponiramo u film. Koje je vaše mišljenje o budućnosti Golog otoka? Na koji bi način trebalo pristupiti tome prostoru? Ja mislim da je to priča no future, u biti. A kako bi trebalo, pa mislim, prvo trebalo bi tu patnju tih ljudi koji su klesali taj kamen nekako ovjekovječiti, jer taj kamen ne može propasti, on će trajati dulje od nekoliko tisućljeća, ali trebalo bi nekako sabrati to kamenje koje su oni napravili i sačuvati tih par zgrada od toga, i trebalo bi napraviti neku spomen sobu, trebalo bi to na neki način ljudima koji sve više dolaze zbog turizma tamo i zanima ih što se je tamo desilo, trebalo bi dati nekakav adekvatne upute o tome što je to tamo bilo, koji je način, i na neki način obilježiti patnju tih ljudi koji su tamo proveli. Mi već 10 godina vodimo jedan projekt, više umjetnički projekt, Goli otok, novi hrvatski turizam, znači negdje od 2000. godine kad smo prvi put posjetili Goli otok. Ja, kolega moj Branko Cerovac i Sven Stilinović snimili smo jedan mali kratki film koji je tada objavljen na Danima hrvatskog filma, i ono što je nas iznenadilo, to je prisutnost medija, to je mediji su jako bili zainteresirani za Golim otokom, jer jednostavno do tog momenta se u stvari nije znalo što se dešava s Golim otokom. Posljednji posjet na Goli otok je bio 89. godine, kada su novinari iz tadašnje Jugoslavije posjetili Goli otok, i koji je tada bio pripremljen u stvari za primiti prve turiste. Do tada se nije ništa znalo, ono što smo mi tamo vidjeli, jednostavno nismo vjerovali, s obzirom da je cijeli prostor Golog otoka bio krajnje devastiran. Nakon toga odlučili smo Goli otok posjećivati jednom godišnje u prisustvu umjetnika iz Hrvatske i svijeta, pokušati nekako dodatno ukazati na taj problem što se sa otokom dešava, i vjerujem da smo uspjeli. Evo, na kraju i ovdje smo se našli zbog toga, skoro 13 godina od početka tog projekta. I Turistička zajednica i svi žitelji Lopara želimo da se stanje na Golom otoku promijeni, naravno, na bolje, da onih 50.000 turista koliko godišnje posjeti Goli otok, a ode s Golog otoka sa malo boljim impresijama nego što je to danas. Dan danas, unatoč naporima i udruge Ante Zemljar i saborskog odbora za ljudska prava, spomen područje Goli otok, što je jedan od segmenata koji mi želimo vidjeti na Golom otoku, još nije zaživio. A prostornim planom na Golom otoku su planirane neke turističke zone. Želja nam je da se gore, budući da gore žitelji Lopara imaju i svoje stada ovaca, da se gore može razvije jedan dio uzgoja janjetine, sira i tako dalje. Isto tako, dakle, osim turizma i ovog, kako bih rekao, spomen područja Goli otok, dakle, da turisti jednostavno dođu na jedan otok i da ih otok dočeka u stanju kako je to primjereno za 21. stoljeće. Ali da, ove zgrade imaju jednu posebnost, i organizacija Golootoškog logora ima jednu posebnost u odnosu na slične zgrade ili logore iz te pojavnosti, i to iz jednog jednostavnog razloga.
Ovdje je postojala jedna posebna upravna organizacija logora. Prvo što je u toj logorskoj organizaciji postojalo nešto što se zove produžena istraga. Ta se produžena istraga primjenjivala na Golom otoku na način da ste vi i dalje morali biti uključeni u taj proces ili neprekidne istrage, da ste morali prokazivati neke druge ljude koji su još uvijek bili na slobodi i to je trajalo za cijelo vrijeme izdržavanja kazne. I drugi jedan element vrlo važan, osim te produžene istrage, je bila takozvana prividna zatočenička samouprava, kao sistem kojim je uprava logora upravljala zatočenicima. Što to znači? Osim, dakle, pravog zapovjednika logora, koji je obično bio visoki časnik UDBA-e, postavljen na to mjesto, postojala je još cijela jedna samouprava samih zatočenika, jedna fino posložena hijerarhija, tako da su i sami zatočenici imali svog zapovjednika, koji je bio ništa drugo nego obično zatočenik, ali postavljen na to visoko mjesto, a onda su još imali i takozvanog sobnog starješinu. Oni su bili smješteni u paviljonima, svaki paviljon je imao svog sobnog starješinu, koji je u stvari predstavljao produženu ruku isljednika i koji je prenosio informacije pravim isljednicima i na taj način su u stvari takvim jednim finim sistemom zatočenici sami sobom upravljali.